Evo, otišla sam na sastanak s HDZ-om prije svega zato što sam inicijatorica ispred Radničke fronte i Faktiva inicijative uvrštavanja ili vraćanja pobačaja u Ustav. Kao što znate, cijela progresivna oporba se ujedinila oko tog zahtjeva da vratimo članak Ustava koji definira osnovne i temeljne slobode žene da odlučuje o, slobodno odlučuje o rađanju, te da država osigura uvjete za to pravo. HDZ ovim izmjenama Ustava želi po svojom, znači, elaboraciji na sastanku poboljšati i prava u ovoj zemlji. Ako je tako, onda bi trebali uključiti činjenicu da je dvotrećinska većina njihovih birača na strani prava žene za slobodni izbor. Prema tome, nadamo se da će ovi razgovori ići u tom smjeru. Prijedloge koje smo dobili čekamo u konkretnim normativnim oblicima. Neki od njih su u redu, ali neki od njih opet upućuju na neko prenormiranje, kao što je recimo udruživanje u neke nove nadnacionalne zajednice. Sjećamo se svi na koji način smo ušli u Europsku uniju, a sada se traži preko 51% izlaz onih koji su izašli na referendum. Tako da, evo, to što se nas tiče, početak pregovora kojima pokušavamo ono što ćemo pokušati na svim mogućim razinama, a to je vratiti pravo žene na slobodni izbor u Ustav Republike Hrvatske. Dobro, to da vjerojatno neće biti ništa u ovoj fazi. Gospodin Bačić je jučer bio sa rezolutan oko toga, te se te najavljuje vjerojatno referendum na tu temu. Međutim, niste rekli što mislite o temi referenduma. Ne, rekla sam, dakle, rekla sam da neki prijedlozi su korektni, neki prijedlozi o njima bi se moglo razgovarati. Pazite, kad dobijete na A4 papiru sažetak ustavnih promjena, to morate vidjeti u nekom normalnom obliku, znači zahtjevnim obliku, kao što je recimo, znači, jedna od odrednica, to je da se prava i slobode štite po ustavnim člancima 1 i 3, treba vidjeti kako se to definira. Mi smo apsolutno za one ustavne promjene koje će ići za osiguravanje prava i sloboda pojedinaca i to u najvećem mogućem omjeru, ali, kažem, spomenula sam i taj članak, znači, koji smatramo prenormiranjem prava da se udružujemo. Nema neke nove Jugoslavije, Europsku uniju smo prihvatili kao nacionalnu zajednicu, ovdje se traži, znači, uistinu visok postotak birača da budu za to referendumsko pitanje. Svaka promjena Ustava je svjetonazorska i ono što kaže Branko Bačić da to nisu svjetonazorska pitanja, to treba kritički pogledati. Jesu, svjetonazorska su pitanja, svako mijenjanje Ustava je svjetonazorsko pitanje, a svakako ako želimo povećavati slobode i prava građana, onda treba se vratiti na ovu osnovnu odrednicu, a to je pravo pobačaja vratiti u Ustav. Ako se pak ide za promjene Ustava koje se elaboriraju argumentom da je riječ o onim promjenama koje većina u Hrvatskoj želi, onda apsolutno pravo žene na slobodni izbor mora biti dio tih promjena. Jer vidjeli smo po svim istraživanjima, znači od 90-ih na ovamo, desetljećima već imamo sustavnu i konstantnu potporu prava žena na izbor. To nije potpora koja je varirala i koja je padala, ne, da pače, dakle, vidimo ne samo anketno, znači anketna istraživanja, nego i znanstvena istraživanja koja pokazuju da je to pravo apsolutno podržano od većine u Hrvatskoj. Samo da bude jasno, da ću li odignuti ruku za izmjene Ustava ako će samo definirati referendum? To je, znači, pitanje koje mi moramo raspraviti prvo u stranci, onda sa faktivkama s kojima idemo na promjene Ustava, onda moramo to raspraviti na razini kluba. Prvo moramo dobiti detaljne promjene, izmjene Ustava, ali mi ćemo insistirati na tome da se pobačaj vrati. Sve stranke s lijeva govore moramo to prvo raspraviti pa ćemo vidjeti. Nekako su bila očekivanja da će ljevica ucjenjivati HDZ.
A dobro, taj izraz, mislim, upotrebljava i HDZ, to im je tako zgodno, ali da je riječ o ucjeni. Ako se ide u ustavne promjene, vama treba 101 ruka, je li tako? Znači, riječ je o tome da se morate dogovoriti o osnovnim društvenim vrijednostima koje želite ugraditi u Ustav. I to je onaj trenutak gdje nema ucjena, ima samo razgovora. Evo još jedno pitanje o društvenim vrijednostima. HDZ sutra ima izborni sabor, usvojit će nove programske smjernice. Pa jedna ta nova programska smjernica kaže HDZ poštuje sve zajednice obiteljskog života koje se temelje na međusobnoj ljubavi. Kako vam zvuči to? I HDZ se reformira. Čini se da idemo unaprijed malim ravnim koracima, čak i oni ne mogu više ignorirati pravo LGBTIQ plus osoba da imaju obiteljsku zajednicu i da uživaju sva prava iz te obiteljske zajednice. Mislite li da će biti problema u njihovoj stranačkoj ili izbornoj fazi? Pa nek se oni bakću s tim problemom, kako da kažem. Ono što su posijali, to će i požnjati. Ono što oni konstantno rade je balansiranje između tvrdog nacionalističkog i zapravo prema manjinama hostilnog političkog stava i pritisaka iz Europske unije gdje se uglavnom Andrej Plenković želi pokazati u nekom ljepšem svjetlu. Neka se sami bakču sa svojim problemom. Hvala.